Je, to je istina. Ja živim u podsljemenskoj zoni, ja imam redovito lisice, kune, srndače, ne, nisam još vidjela divlje svinje. Zašto? Zato što smo mi zapravo ušli u njihov tradicionalni posjed. Ali dokle god su površine, zelene površine uređene i dokle god nema hrane za te životinjske vrste, do tada one neće zadirati u gradske, zapravo gradsku jezgru. Da nam nema toliko smeća na cestama, da grad ne smrdi više nego što smrdi, dakle, nažalost, ali zaista mora se tako izraziti, nego neki drugi svjetski gradovi, toga vrlo vjerojatno ne bi bilo. Ono što mene najviše brine, naši školarci su krenuli jučer u školu, pokraj određenih škola nalaze se ogromni kontejneri sa jako puno neodveženog otpada, pa znate što se onda gomila. Dakle, razno razni glodovci koji šire bolesti. Dakle, meni uopće nije jasno kako barem na kontu onih najranjivijih, onih najmanjih, ne možeš srediti grad. Nekad se grad, ja se sjećam, nekad se gradi pravo, redovito. Grad nije smrdio. Sada prošećite po gradu, grad smrdi. Ne daj Bože da je pritisak, ne daj Bože da je vrućina. Dakle, ovakva situacija, ja se ne sjećam kada je bila. Jučer sam pričala sa određenim kolegama, pa sam rekla da davnih dana kada sam prvi puta otišla u jedan od najvećih svjetskih gradova, u New York, frapirala sam se koliko me razočarao. Zato što grad smrdi, grad je prljav i sve je bilo puno štakora. Nakon godišnjeg odmora vratila sam se u Zagreb i dočekao me isti smrad, ista slika. Dakle, je li to normalno? Da se grad dovede u situaciju da nam divlje svinje dolaze u centar grada, da imamo jako puno glodovaca i da se potencijalno šire bolesti. Nije normalno. Evo, rekli ste da je neprilagođen, nisu uvjeti, je li tako? Da. Ja mislim da je jedina osoba koja je neprilagođena u cijeloj situaciji gradonačelnik koji još uvijek nije shvatio da treba nešto raditi i da mu je ovo prvo radno mjesto, pa eto, još uvijek se nije prilagodio. Ja ne znam koji pripravnik toliko dugo može opstati na radnom mjestu da ne dobije otkaz. To je prva stvar. Druga stvar, što se tiče cijelih procesa, a jel vi shvaćate da mi uopće ne trebamo znati taj proces? Nije na građanima da uopće znaju što je problem. Na građanima je samo da vide da je stvar riješena, jer mi to plaćamo. Dakle, ne zanima me je li netko došao na posao, koliko kosilica radi, kakve su kosilice, jesu li ljudi obučeni, treba li nove ljude zaposliti, to me se ne tiče. Mene zanima da je stvar riješena. Zašto? Jer si ti gradonačelnik, imaš svoje direktore gradskih poduzeća koji su plaćeni da taj posao rade. Dakle, ako ne radiš dobro svoj posao, pa mislim, u realnom sektoru dobivate otkaz. Dakle, ako nisi napravio zadatak za koji si plaćen, tebi više nema mjesta u tom poduzeću, Kjuzo. Nadam se da sam odgovorila na pitanje. Teži se dobro na pitanje, je li gradska uprava je. Gradska uprava je itekako odgovorna za sve što se događa u gradu Zagrebu, zato jer je to gradska uprava. Dakle, isto kao i u poduzeću. Je li netko u, ne znam, poduzeću čistoća odgovoran za to što kosilice ne rade? Je. A znate ko je najodgovorniji? Ona glava na vrhu. I onaj mali direktor, zato što nije javio, ali ona glava na vrhu, jer evidentno nema kontrolu nad svim procesima. Tako je gradonačelnik. Ukoliko nam divlje svinje dolaze pred školska igrališta, to znači da u cijeloj priči nešto ne štima. Mislim, ne štima puno stvari, ali tu nešto ne štima. Tko je odgovoran? On, jer evidentno nema zapravo obučene i kompetentne ljude koji bi mogli voditi cijele te procese.